Prije 30 godina, 15. siječnja 1992. godine, sve zemlje članice tadašnje Europske zajednice priznale su Republiku Hrvatsku kao samostalnu i suverenu državu. U spomen toga, u Koljnofu, jedino među hrvatskim naseljima u Mađarskoj, se priredila svečanost, gdje se okupilo mnogo ljudi, ne samo Hrvata u Mađarskoj, nego uzvanika iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Austrije. Svečanost je započela sa molitvom koju je predvodio domaći svećenik Antal Nemet. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga, Otac naš i si na nebesi. Načelnik Koljnofa, Franjo Grubić, je pozdravio nazočne, prijatelje, predstavnike, diplomate i političare, a potom su položili vijence. Spomen svečanost se nastavila u kulturnom domu, gdje je domaćin večeri bio dr. Franjo Pajrić, predsjednik društva Hrvati. Pred 30 leti je većina država počela priznat Hrvatsku i onda su se ujedinili da bude 15. januar dan kada ćemo se prisjetiti međunarodnog priznanja Hrvatske. U svom govoru naveo je sve prisutne na razmišljanje i prisjećanje kad ih je upitao što su radili prije 30 godina tih dana u siječnju, kada se sve odvijalo. Koljnovski načelnik Franjo Grubić se u svom govoru osvrnuo i na druge obljetnice koje su se nedavno obilježile. A zbog čega u Koljnofu? Kod nas mi imamo u Koljnofu sad više 30-ljetne obljetnice su bile u Koljnofu, bilo je Hrvatsko društvo i bilo 30 let. Prvo utemeljeno društvo u Mađarskoj, onda Gradišćansko hrvatsko društvo, isto prvo regionalno društvo u Mađarskoj utemeljeno, a sad 30-ljetna neovisnost Hrvatske države, Republike Hrvatske. To ti je, ja mislim, od toga se mi moramo uspomenuti. Mi smo Hrvati i isto tako živimo sa onima našimi prijateljima i ne smijem zaboraviti, 30 let će biti i ove godine da smo mi Koljnovci odnesli humanitarnu pomoć našim Bibincama. Tako da se okreće ovog 30-ljetnog obljetnica i ne bi mogao reći. Nam je ovo, kak bi rekao, mi to moramo, kad od srca radimo to i naše srce tuca za našu Hrvatsku. Bože, čuvaj Hrvatsku i Bože, blagoslovi Mađarsku. Dva molitva od srca na nijevo dignuto, veza jedan uz drugoga dva naroda koji zaslužuju bolju sudbinu, pa dobri susjedi, brati. Prvoga svijetka stvoritelja prošnje jednoga i drugoga najgor njemu nebesku sili i moći i sadržajom po kojem je svijeta slave iz prošlosti dobar primjer, zagrabi sadašnjost i okrenuti se u budućnost. Mate Firtl, bivši parlamentarni zastupnik, je citirao Mate Meršića Miloradića i naglasio važnost partnerstva i prijateljstva između hrvatskog i mađarskog naroda. 30 godina zaista, kako je gospodin Franjo rekao, u povijesti dosta mala dob, a u životu jednog čovjeka je dosta mnogo, jer mi koji smo malo duže mladi, nego koji se još onda nisu ni rodili prije 30 godina, oni trebaju da uče kao povijest, a mi smo to preživjeli kao naš život. Glasnogovornik je govorio kako je u njegovom rodnom selu bilo preko 100 izbjeglica i da su se sa ove strane Drave čuli pucnjevi i bombardiranje i da nitko nije znao što će se dalje dogoditi. Predsjednik HDS-a Ivan Gugan je u svom govoru, pored toga što se zahvalio organizatorima što nisu zaboravili ovaj važan dan, isto prisjetio što je on radio u to vrijeme. Ja se sjećam da sam kao novinar obilazio prvo te prognaničke kampove i taj obitelji koji su desetke tisuća živjeli u Mađarskoj, često puta u hrvatskim naseljima, u hrvatskim obiteljima. I sam branitelj, te gradonačelnik Kiseljaka u Bosni i Hercegovini, partnerske općine Koljnofa, tko je uvek dragi gost
i dugogodišnji prijatelj u Koljnofu ovako se prisjećao. Prije svega to je bilo ispunjeno emocijama. Kad znate da je Hrvatska međunarodno priznata kao neovisna država. I onda možete razvijati i diplomaciju, možete kontaktirati, možete sve. I to je bio taj dan, taj čin je jamstvo opstojnosti cjelokupnog hrvatskog naroda. Cjelokupnog. Teško da bi mi mogli svi se praviti onaj hrvatski izričaj, jezik, kulturu, običaj, tradiciju, da nemamo maticu, da nemamo državu koja može stati za nas. Raduje me da sam danas na obilježavanju 30. obljetnice od međunarodnog priznanja neovisne i suverene Republike Hrvatske. Ja kao hrvatski branitelj, pripadnik Hrvatskog vijeća obrane u Bosni i Hercegovini, čovjek koji je sudjelovao od 1991. pa sve do Washingtona, odnosno Daytonskog mirovnog sporazuma, sam bio pripadnik Hrvatskog vijeća obrane, tako da znam koju smo žrtvu podnijeli mi Hrvati kad je u pitanju opstojnost hrvatskog naroda, a i obrana suverenosti Republike Hrvatske, a pogotovo 30 godina nakon tog događaja, što to znači za nas Hrvate izvan matice Republike Hrvatske. Mi ovdje Hrvati u Bosni i Hercegovini, Hrvati u Mađarskoj, Hrvati u Vojvodini, Hrvati u Rumunjskoj, u Slovačkoj, u Sloveniji, u Italiji. Evo, možemo biti ponosni na svoju maticu. Mi smo jedan od rijetkih europskih naroda koji žive, vidite koliko država. Vi ste čestokrat ovdje u Koljnofu, lita dugo odgajate ovo prijateljstvo. Što bi znali reći za ovdje živeće Hrvate i za vaše prijateljstvo? Pa gledajte, sve ove veze, mi smo evo danas ove godine 11 godina potpisivanje povelje o prijateljstvu između općine Kiseljak i općine Koljnov. I usudim se slobodno reći, pošto sam sudionik svih događanja sve ove godine, osim protekle godine zbog svih ovih zatvaranja i mjera, evo kad je u pitanju njegovanje kulture i tradicija, posebno jezika i te suradnje, kad je u pitanju obrazovanja, kad je u pitanju ovoga kultura, to je bit tih veza, odnosno prijateljstava između općina u kojima žive Hrvati u svim zemljama u okruženju oko Republike Hrvatske. Lijepo pozdraviti svi koji ćete gledati ovaj video uradak, vas, kada ćete Hrvate u Koljnofu. Na memorijalnom skupu je pušten film i razgovor sa Zlatkom Vidanovićem, umirovljenim brigadirom i nekadašnjim tajnikom generalskog zbora, što je prošle godine na 30. godišnjici sloma herojske obrane u Vukovaru snimio domaćin dr. Franjo Pajrić. I ovo je lijepo bilo danas, bilo je ugodno kao i uvijek. Unatoč covidu, unatoč pandemiji, ipak smo zabilježili ovaj dan. Nešto smo se svi podsjetili kako je to bilo. Oni koji su nešto mlađi pa mogli su čuti kako je izgledalo bilo. Ali evo, sjetili smo se da smo nešto i učinili u međuvremenu, da smo se malo bolje povezali, da smo češće zajedno, doista, ne? I Hrvati i Mađari, ali posebno Hrvati s obje strane granice, kako to obično govorimo, ili s obje strane rijeke, kako govorimo. Mislim da je u proteklom razdoblju došlo se do jedne fine razine, dobre, ugodne razine uzajamnih hrvatsko-mađarskih odnosa, što bitno olakšava, siguran sam, i vaš svakodnevni život i rad, ali isto tako i svakodnevni život i rad Mađara u Hrvatskoj. Zajedničko sjećanje na ovaj važan događaj se završilo sa prikladnim pjesmama koje su svirali koljnovski tamburaši. Al